Iako baš velikog razloga za slavlje za predstojeće blagdane neće biti kao prijašnjih godina, u Puli je početkom ovoga tjedna počelo blagdansko ukrašavanje grada. Prosinac u Puli bit će okićen ukrasima koji su i lani u to vrijeme bili postavljeni. Tako su odlučile gradske vlasti. Radnici tvrtke ARA Electronic su ovoga ponedjeljka krenuli sa postavljanjem već poznatih ukrasa koji su do sada postavljeni u Kandlerovoj i ulici Sergijevaca. Danas smo ih zatekli u istom poslu na potezu od arene do kružnog toka na Punti. Ove godine neće biti ničeg novog što se tiče našeg dijela dekoracije, znači ipak situacija je takva, zbog manjeg obima i događaja, odlučeno da se samo postavi ono što je prijašnjih godina nabavljeno, tako da ćemo mi postaviti sve što prošle godine postavljeno i za sad nam je rok 28. Mislim da ćemo ga ispoštovati obzirom na lijepo vrijeme, radovi idu korektno. Tako da očekujemo da ćemo mi 28. na dan paljenja prve svijeće moći upaliti i naš dio dekoracije. A sad mali podsjetnik kako izgleda pulska blagdanska dekoracija. Kugla na forumu, znači to je već šesta godina se postavlja. Bor na portarati, obala znači sa vatrometima. Kao što smo već rekli, ovaj potez od arene pa do kružnog toka sa svjetličim borićima. Istarska, Laginjina ulica, Sergijevaca i Kandlerova koje smo već napomenuli. Na trgu kralja Tomislava imamo zvjezdice i jedan svjetlići bor. I to je bilo u principu što mi sa ovim, bulevar. Znači bulevar sa zvijezdama repaticama. Velika kugla na forumu bit će, ako vremenske prilike to dopuste, postavljena sredinom idućeg tjedna.